Policija je ispitala korona kida Filipa Mihalića. USKOK je preuzeo slučaj te provodi izvide i predistražne radnje oko COVID testova. Neslužbeno doznajemo da je prijava za silovanje i prijetnje odbačena na odvjetništvu u Velikoj Gorici. Pokušao je dogovoriti sastanak s novinarima 24 sata s prijedlogom da će ono odgovoriti na pitanja. Odbio je prijedlog da se sastanemo u našoj redakciji, rekavši na posljedku da će ipak razmisliti o tome. Muškarac je u ponedjeljak ujutro zapeo na željezničkom mostu poznatijem kao Hendriksov most u Zagrebu. Nije se mogao izvući nazad, doznajemo od dežurnih službi. Željeznički promet bio je obustavljen, a muškarca su vatrogasci uspjeli spasiti. Željko Bebek govori nam kako je zaprepašten popularizacijom cajki u Hrvatskoj. Ako možete, dovedite mi Eltona Johna. Djeca nam stoje u redovima da gledaju istrošene i odvratne likove koji dolaze u izmišljene sale u Zagrebu, govori Bebek misleći potom na cajkaške koncerte. Treba li vam da vam nestanu posljednji trkači? Otišao je Oliver, Jasmin, hoću li ja otići? Neka, nek idem. Ali tko ostaje? Ljutit je Bebek.